Monsignor Vlado Lukenda, čestitajući Božić, najradosniji hrišćanski praznik, kaže da ljudi dobre volje u oči Božića, paljenjem i dijeljenjem vitlejemskog svjetla drugima žele mir i dobro. Božić je dan svjetla, ne smije dopustiti da grijeh ili tama vlada u našim dušama i našim srcima. Neka i ovo svjetlo betlehemsko bude poticaj da, eto, očistimo dušu od tame, mraka i grijeha. Badnje veče se dugo pamti ne samo po crkvenim obredima, već i po običajima koji se čuvaju u domovima vjernika. Nažalost, mnogi običaji nestaju. Još se nešto malo zadržalo ovoga što se zove post, da je veliki dio ipak posti, a što se tiče ovih ostalih običaja, badnjaka, slame i ne znam nija tako, to mislim da nema više, nažalost. Dobro, to su običaje, ja sam rekao, Božić ne smije biti vezan samo uz običaje, ali i običaje nekako daju onaj oslonac ili potporu da se doživi ta ljepota Božića. U crkvi u Prnjavoru u ponoć večeras će biti služena tradicionalna božićna misa koju će prethoditi prigodan igrokaz koji su pripremili vjeroučenici, a božićna sveta misa bit će služena i sutra u 10 časova u crkvi Svetog Ante Padovanskog, a u 12 časova u Štivoru.